Naš duhovni odgoj. Veličina svih srca je ista, ali je veličina duhovnosti koja se nalazi u njima sasvim različita. Naš duhovni odgoj. Dva su elementa putovanja ka Allahu Dželešanuhu bez kojih je putovanje nezamislivo. To su ilm, znanje, i zikr, spominjanje Allaha Dželešanuhu. Ilm, znanje, je taj koji objašnjava put, a zikr je opskrba za put i sredstvo za napredovanje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: Dunjaluk je proklet i prokleto je ono što je na njemu osim zikrullaha i onoga što je za njega vezano, ili alima i onoga koji uči. Svaki čovjek traži znanje prema svome stanju i svojoj potrebi. To je pitanje koje je različito koliko su ljudi različiti, prilike i vremena. Postoje pitanja na koje odgovore traži svaki čovjek i pitanja čije odgovore traži samo neko, a drugi ne. O ilmu, znanju, govori nam magistar Ahmed Hatunić. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jedna od najvećih vrijednosti koje čovjek može zadobiti na ovome svijetu jeste znanje koje je duboko ukorijenjeno i preporučeno u izvorima islama, tekstovima i muslimanskoj ispravnoj praksi kroz protekla stoljeća. Znanje se postiže učenjem i obrazovanjem, odnosno, kako se to u hadisu jezikom toga vremena kazuje, traženjem znanja, talebu na ilmi. Obrazovanje i traženje znanja i itekako su važni u životu svakoga pojedinca. Prijenos, transfer znanja, odgoja, vrijednosti, ispravnih navika i vještina najveća su, a u isto vrijeme najveća obaveza koju čovjek ima naspram budućih generacija. Na nama je da ih onako kako su nas drugi upućivali, uputimo do ispravne odluke i pravoga puta prema kojem se trebaju odlučno kretati. Ispravan put je u traženju znanja ili savremenim rječnikom kazan u obrazovanju mladih generacija koje nakon završenih osnovnih i srednjih škola trebaju nastaviti svoje školovanje. O vrijednostima znanja govori uzvišeni Allah. On daruje znanje onome kome on hoće, a onaj kome je znanje darovano, darovane je blagom neizmjernim, a shvatiti mogu samo oni koji su razumom obdareni. Kur'anski ajeti ukazuju da je znanje velika vrijednost u životu čovjeka i da je ono polazna osnova njegovog uspjeha. Ukoliko čovjek nije naučio osnovne postulate vjerovanja, on ne može na pravi način vjerovati uzvišenog Allaha. Ukoliko nije naučio obavljati namaz i druge islamske obrede, on ih neće moći izvršavati, a u tome je temeljni preduslov uspjeha, sreće i zadovoljstva na oba svijeta. Svaki musliman pojedinačno dužan je da nauči obavljanje svih islamskih dužnosti i obreda i da stekne znanja osnovnih islamskih propisa o moralu koji podrazumijevaju zabranu svega onoga što je ružno, alkoholnih pića i opojnih sredstava, bluda, nepoštenja, uzimanja i davanja mita i tome sličnih grijeha. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u brojnim hadisima ukazuje na vrijednosti znanja i učenih ljudi, nastojeći muslimane potaknuti na obrazovanje. U poznatom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustvrdio: traženje znanja, odnosno obrazovanje, stroga je obaveza, farz svakom muslimanu i muslimanki. Islamski učenjaci su na osnovu ovog hadisa, koji nalaže da je traženje znanja farz, stroga dužnost svakog muslimana i muslimanke, ustvrdili da postoje dvije vrste znanja. Znanje čije isticanje farz ajn, pojedinačna obaveza svakog pojedinca u svim vremenima i na svim mjestima, i znanje čije stjecanje farz kifaje, kolektivna obaveza jednog broja muslimana u zajednici.
Znanje čije je sticanje pojedinačni farz svakog muslimana jeste znanje o temeljima vjerovanja, islama i islamskog morala. Ukoliko čovjek nije naučio neku vještinu, usavršio neko zanimanje ili praksu, on to neće moći uspješno obavljati, niti će njegove aktivnosti u tom pogledu imati bilo kakvog pozitivnog rezultata. Sva ostala znanja koja nam pomažu u životu na ovom svijetu jesu farzi kifaje, društvena obaveza, kolektivna obaveza dovoljnog broja članova društva i sva su ona podjednako važna i časna ukoliko se primjenjuju u granicama vjere i morala. Ebu Daud i Tirmizi bilježe sljedeći hadis. Ko se uputi putem, tražeći na njemu znanje, Allah će mu olakšati put u džennet. I zaista, meleci podmeću svoja krila onom ko traži znanje i zadovoljstva sa onim što radi. Zaista, za učenog traži oprost sve što je na nebesima i na zemlji, pa čak i ribe u vodi. Vrijednost učenog nad pobožnim je kao vrijednost mjeseca nad ostalim zvijezdama. Učenjaci su zaista nasljednici vjerovjesnika, a vjerovjesnici nisu ostavili u nasljedstvo ni dinare, ni dirheme, nego su ostavili u nasljedstvo znanje, pa koga uzme, uzeo je ogroman dio. U jednoj predaji stoji: učenjaci u Basri su se razišli u mišljenju. Jedni su govorili da je znanje bolje i vrijednije od imetka, a drugi su kazali da je imetak bolji od znanja. Poslali su glasnika Ibni Abbasu radijallahu anhu s pitanjem koji je u pravu. Ibni Abbas im je odgovorio: znanje je bolje i vrijednije. Glasnik upita: ako budu tražili dokaz za tvoju tvrdnju, šta da im odgovorim? On reče: reci im, znanje je nasljedstvo vjerovjesnika, a imetak je nasljedstvo faraona. Znanje te čuva i pazi, a ti čuvaš i paziš imetak. Allah neće dati znanje nikome osim onih koje voli, a imetak daje onima koje voli, a i onima koje ne voli. Znanje se ne smanjuje ako se udjeljuje i širi, a imetak se smanjuje ako se troši i dijeli. Onaj ko ima imetak, kada umre, prestane sjećanje na njega, a učenjak kada umre, njegovo ime i sjećanje na njega ostaju. Onaj ko ima imetak umire, a učenjak suštinski nikada ne umire. Onaj ko ima imetak bit će pitan za svaki dirhem, kako ga je stekao i u šta ga je utrošio, a učenjak će za svaki hadis i priču koju je izrekao biti uzdignut za jedan stepen u džennetu. Živimo u vremenu velikog napretka znanosti i ekspanzije njene praktične primjene putem tehnike i tehnologije, čiji su rezultati dostigli neslućene i nikada prije očekivane rezultate. Sve to je olakšalo život čovjeka na zemlji, ali ga nije učinilo nužno sretnim i zadovoljnim. Materijalna dobra koja su rezultat znanosti često su kod savremenog čovjeka postali jedini ciljevi života, tako da su materijalna sredstva za olakšanje života na zemlji postali njegov smisao i cilj. Stoga se je pojavio veliki broj ljudi koji su zbog nerazumijevanja cilja i smisla života i nepoznavanja razlike između sredstava i ciljeva postali izgubljeni u traganju za materijalnim dobrima, do kojih će ih dovesti savremena znanost sa svojim dostignućima. Zbog toga svjedočimo prisustvo mnoštva izgubljenih, nesretnih i nezadovoljnih ljudi koji su se zbog nepronalaska ispravnog cilja u životu bune protiv njega putem samoubistva, ubistva i ovisnosti opijajućim i drugim upropaštavajućim sredstvima. Savremeno čovječanstvo treba se vratiti izvornim koncepcijama odgoja i obrazovanja koji podrazumijevaju spoznaju da znanost nije svemoćna, da ona ima svoje granice preko kojih ne može dalje, da ona nije garancija sreće niti uspjeha na ovom i na budućem svijetu. Ona čovjeku pomaže da lakše živi, ali mu ne kazuje kako treba da živi, niti mu daje odgovore na krunska životna pitanja. Ko smo,
odakle smo, zbog čega smo ovdje na zemlji i kuda ćemo dalje nakon smrti. Samo znanost koja je obavijena čvrstom vjerom u uzvišenog i drugi svijet, u moralne i duhovne vrijednosti koje je on objavio, u pravne propise koje je uzvišeni Allah propisao, mogu čovjeku i čovječanstvu donijeti sreću i uspjeh. U jednom kuranskom ajetu se svijest o Bogu, činjenje dobra i izbjegavanje zla, bogobojaznost postavljaju kao preduvjet darovanja istinskog znanja od uzvišenog Allaha čiji su plodovi zreli i korisni ljudima. Bojte se Allaha, Allah vas uči i Allah sve zna. Samo znanje i vjera zajedno, znanost i vjerovanje u Boga, u čvrstoj i neraskidivoj vezi mogu ispravno usmjeravati čovjeka koji će kao takav moći zauzeti mjesto predvodnika svoje sredine i nasljednika tradicije svojih dobrih prethodnika. Obrazovanje koje nije u svoj program i koncept utkalo vjeru, moral, duboku svijest o postojanju Boga i drugog svijeta je obrazovanje koje neće donijeti valjane rezultate. Ono kao takvo proizvodi stručnjaka koji nema moralnih obzira, ljekara koji nema suosjećanja, građevinara koji nema savjesti, vladara i nadležnoga koji nema poštenja i osjećaja odgovornosti, ali ne i savjesnoga i odgovornoga profesionalca koji pored poznavanja svoga posla ima moralnu odgovornost naspram svojih obaveza i osjećaj za potrebe drugog čovjeka. Molim uzvišenog gospodara svih svjetova da nam na putu samo obrazovanja i obrazovanja drugih bude vječni pomagač. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.